U Mostaru je održana zahvalna večer i slavljenje inicijative 40 dana za život Mostar, kojom su članovi i podupiratelji obilježili završetak još jedne molitvene kampanje za život. Ovim okupljanjem željelo se zahvaliti svima koji su tijekom kampanje sudjelovali u bdjenju pred Sveučilišnom kliničkom bolnicom Mostar, te svima koji su svojim svjedočanstvom, molitvom i djelovanjem posvjedočili dostojanstvo svakoga čovjeka, a osobito nerođenoga djeteta. Program je započeo misom zahvalnicom u crkvi Svetoga Petra i Pavla u Mostaru, koji je predslavio fra Svetozar Kraljević, bolnički kapelan. U svojoj homiliji fra Svetozar je istaknuo važnost ustrajne molitve, ljubavi i poštovanje prema životu, naglasivši kako svaki trud uložen u obranu života ima neprocjenjivu vrijednost pred Bogom. Fra Svetozar se u homiliji pitao što se događa kada žene i muškarci sjede pred bolnicom i mole krunicu. Ljudi prolaze, zemlje i narodi različitih pogleda, kultura, iskustava, vjera, uvjerenja. Pitamo se što ja to u stvari želim. Ljudi koji sjede tu su za život. Fantaziraju li oni? Oni koji sjede su za život, a kojega su uvjerenja prolaznici? Jesu li i oni svi za život? Nisu, zaključuje fra Svetozar. U stvari, ovi ljudi što sjede pred bolnicom, tu stoje kao Pavao. Kao Pavao pred čitavim svijetom stoji i pozdravlja. I vidi se da iz Pavlovih riječi, iz njegova srca izvire eksplozija ljubavi Božje. On ljubavlju Božjom izgovara imena ovih ljudi koje on pozdravlja. On ih Kristovom ljubavlju ljubi i grli. I to je ono što su od njega oni čuli i to je ono što je on rekao. I to je onda taj susret u Kristu. I tada kada se dogodi taj susret u Kristu, u ljubavi, ne zato da bi ja tebe preokrenuo ili ti mene. Taj susret nije zato, nego da mi pogledamo jedni druge ljubavlju Božjom. To želimo, to nastojimo, trudimo se i hoćemo. I kada se taj pogled Božji dogodi, onda će sve biti za život. Onda ništa neće biti mimo ili izvan života. Pojasnio je fra Svetozar i svetopisamski tekst i značenje pravljenja šatora od nepoštena bogatstva. Kad se dogodi taj pogled ljubavi, taj Pavlov pozdrav, na neki način svi smo mi nepošteni, svi smo mi slomljeni, svi smo mi sebični. Znajte da ni vama nije zgodno gledati ljude dok prolaze, a ni ljudima nije zgodno vas gledati, jer smo jedni drugima izazov. Na neki način i ponekada smo jedni drugima to nepošteno bogatstvo. I onda Isus kaže, napravite sebi prijatelje od toga nepoštenog bogatstva. To će se dogoditi kad se sveti pogled dogodi. Kad se u tebi dogodi Kristov pogled. I kada se čovjek susretne u Kristovu pogledu, u Kristovu duhu,
oči u oči, tada nastaje život, tada nastaje ljubav i tada svako nepošteno bogatstvo postaje bogatstvo s kojim zahvaćamo i osvajamo svijet. I tada ćemo biti primljeni u vječne šatore. Za glazbeni dio programa pobrinili su se skupina Otkrivenje i Mladen Manđo, koji su svojim izvedbama stvorili ozračje radosti, zahvalnosti i zajedništva, a za najmlađe sudionike bio je organiziran poseban program. Večer je bila i prigoda da se sudionici prisjete velikih ostvarenja inicijative u proteklom razdoblju, brojnih dana bdjenja, susreta, svjedočanstava i pomoći trudnicama u potrebi, te da se najave budući planovi i pothvati za nadolazeće razdoblje. Vidjeli ste da smo cijelu Hercegovinu oblijepili pro-life plakatima i sad prošli tjedan čak je jedan novi zalijepljen u Novoj Biloj, gdje je gospođa kontaktirala nas preko interneta i tražila je da na svom mjestu ispred svog doma napravi ovaj pro-life plakat. Sama je platila izradu konstrukcije i mi smo samo spremili gotov plakat. Tako da, evo, plakati za život se šire i po Bosni. A nadamo se da će tako biti s našom inicijativom. Mi smo ispred organizacijskog tima, jedan dio nas sudjelovali na konferenciji za život, međunarodnoj konferenciji za život u Zagrebu u svibnju ove godine i tu smo imali priliku poznati Davida Bireita i njegovu ženu Margaret. To je stvarno bilo jedno plodonosno poznanstvo. Predstavili smo knjigu 3 koraka do hrvatskog preporoda na proljeće, znači sredinom svibnja ove godine. Tu knjigu možete isto i večeras nabaviti tu na kraju dvorane. Knjiga je Krunoslava Puškara i uistinu ako iko razmišlja da se priključi nama ili u svom gradu pokrene ovu inicijativu, stvarno toplo preporučujemo jer tu ima jako puno svjedočanstava na koji način se inicijativa proširila po Hrvatskoj u zadnjih 11 godina. Hrvatska je po broju stanovnika zemlja koja ima najveći broj molitvenih mjesta, odnosno gradova koji su uključeni u ovu inicijativu. U ovoj jesenskoj kampanji to je bilo 39 molitvenih mjesta, 38 gradova. U Zagrebu se na 2 mjesta molilo. Pokrenuli smo euharistijsko klanjanje 7.5. i to je bilo 24-satno klanjanje, sada je ono prošireno na 3 dana, širit će se dalje, ima još uvijek zainteresiranih, a naravno to moći ćete sami uključiti se, možete pratiti na našim društvenim mrežama. U suradnji sa Marija Vizion Međugorje pokrenuli smo jedan serijal za život. U tijeku je snimanje već 8. epizode. Isto smo krenuli malim koracima, evo narasli smo do 8. epizode i zahvaljujemo stvarno toj televiziji koja večeras snima ovaj program za sve one koji se javili da ne mogu biti tu. Marija Vizion Međugorje, inače volim je zvati Gospina televizija. Ima svoje gledatelje na 4 različita kontinenta i u skoro 21 milijun domova, što je lijepo za znati da se program i ova emisija za život i drugi njihovi sadržaji vide po cijelom svijetu jer javljaju im se Hrvati koji nas prate po različitim kontinentima, tako da evo iz Mostara što god se čini ima jedan veliki odjek, a u prvom planu večeras hvala za to Marija Vizion Međugorje. Evo od srca hvala. I izradili smo novi dizajn jesenske kampanje, vidjeli su naše nove majice, čak su nas kolege iz Njemačke traže da im proslijedimo ovaj dizajn i hvala našoj jednoj kreativnoj članici koja to radi. Za vrijeme Međunarodnog dječjeg tjedna, prvi tjedan u listopadu, pokrenuli smo jedan projekat Anđeo pod majčinim srcem, gdje smo kroz taj tjedan u svim vrtićima u Mostaru čitala se slikovnica Anđeo pod majčinim srcem autora Krunoslava Puškara, koja objašnjava djeci na njima primjeren način, na koji način se razvija dijete pod majčinim srcem, tako da evo jednostavno osvješćivanje lokalne zajednice još od te najmanje dobi. Također tu je i projekat Betlehemsko djetešce Isus, koje već je sada u nekoliko obitelji ovdje u Hercegovini
Imamo oko 30 prijavljenih obitelji, prijave su moguće i dalje. Dobili smo još jednog novog mali kipić iz udruge Betlehem i pater Marko Glogović nije mogao nažalost doći, bila mu je želja da bude tu s nama i rekao je da sljedeći put kad bude dolazio u Hercegovinu obavezno će nas posjetiti nešto učiniti za inicijativu. Pro-Life Europe je jedan projekat koji je isto pokrenut gdje se kroz sveučilišta na kampusima organiziraju male debate na temu pobačaja. Interesantno je da je baš ovaj ravnatelj svih zemalja svijeta, inicijative 40 dana za život, upravo na taj način se upoznao sa problemom pobačaja i evo danas je on vodeći čovjek u ovoj Pro-Life organizaciji. I tako je Mostar postao dio te Pro-Life Europe mreže. Napravili smo duhovnu obnovu s Marijom Knezovićem, mnogi od vas su bili prisutni, bilo je stvarno veličanstveno. Oko 400 ljudi je bilo u ovoj kripti prisutno. Imali smo različite konkretne načine pomoći majkama i trudnicama. Imamo stručni tim inicijative koji sadrži jednog psihologa, ginekologa, psihijatra i pedijatricu. Duhovnu podršku majkama i trudnicama koje tako što zatraže. Imamo osiguranje smještaja u sigurnu kuću Majka Krispina. Također moguće je isto i osigurati samostalan smještaj za majke i trudnice koje tako što zatrebaju. Zahvaljujući našim donatorima koji se stvarno sami javili i kažu da žele pomoći jer smatraju jako dobrim ovo što se radi ovdje u Mostaru. Posebno dirljiv trenutak bio je uručivanje zahvalnica svim volonterima i podupirateljima koji su svojim angažmanom doprinijeli uspjehu jesenske kampanje. Kad smo prošle godine započeli molitvu ispred bolnice, nismo mogli ni sanjati da ćemo doći do ove razine. Ljudi prepoznaju naš trud i rad, a oduševljeni smo povratnim reakcijama iz međunarodne koordinacije. Naša je želja da se inicijativa proširi i na druge gradove u Bosni i Hercegovini, a mi ćemo rado pomoći, naglasio je Darko Anđelić, član organizacijskog tima inicijative. Hvala vam od srca što ste se odazvali ovom činu slavljenja, odnosno zahvale za ono što smo činili tijekom ove jesenske inicijative. Hvala vam što smo se okupili, doduše, nije velik broj, ali Bogu hvala na svakom srcu koji je došao večeras. Posebno hvala Bogu što je ovoliko djece ovdje i to je potvrda da ono što radimo da ima smisla i da je potaknuto Božjom voljom. Kada smo prošle godine krenuli sa molitvom pred bolnicom, nismo mogli ni sanjati da ćemo doći i slaviti ovdje u Franjevačkoj kripti, u Franjevačkoj crkvi. I kao što je rekla moja kolegica Danijela, hvala župniku Fra Mariju i hvala bolničkom kapelanu, posebno Fra Sveti koji nam je širom otvorio svoje srce, koji nam je pomogao jako puno kad nam je bilo teško, kada smo tek krenuli oko bolnice, on je bio stvarno naša ruka koja nam je stvarno u tom periodu jako puno značila. Dakle, zajedno smo ostvarili ono što smo sanjali. Postali smo u gradu Mostaru dio ove svjetske inicijative 40 dana za život, 40 Days for Life. I to je ono što, kad bi gledali sada iz ove perspektive, stvarno puno smo učinili. Ljudi nas na neki način hvale, prepoznaju naš trud i rad. I mi smo, vjerujte mi, oduševljeni s obzirom kakav je feedback od voditelja regionalnog, odnosno voditelja europske mreže inicijative 40 dana za život u Londonu. Dakle, mi tu ne želimo stati. Ja sad ne znam da li ovdje neko među vama ima iz drugih gradova i naša želja, naša intencija bi bila da ovo što smo mi pokrenuli u Mostaru, da pokrenemo u drugim gradovima. Dakle, jako puno ljudi se odazvalo ovdje pred bolnicu iz drugih mjesta, iz drugih gradova i stvarno nam je želja da u njihovom srcu se rodi ta ideja i mi ćemo i na svaki način podržati tu, bilo logistički, bilo našim
htjenjem, odnosno našim sudjelovanjem u njihovim mjestima, pred njihovim javnim ustanovama. Jer, dakle, naša borba je borba za život. Život počinje od začeća, to i medicina i znanost kaže. Dakle, mi stojimo ovdje prvenstveno ispred bolnice da kažemo da smo mi, da je grad Mostar za život. I tako na taj način želimo pružiti pomoć i drugim gradovima. Mi na kraju krajeva smo jedna duša, jedno tijelo ove inicijative i stvarno nam je želja da ova država Bosna i Hercegovina, naša domovina, krene evo našim putem, da prepoznaju naš trud, rad, da stanu za život, jer kultura smrti je danas nešto što je se izdiglo iznad života. I mi stvarno hoćemo da probudimo u svakom ljudskom srcu želju za borbom i želju za djetetom više. Ono što, da ne duljim, želim vam prvo zahvaliti sveg srca što ste došli, zahvaliti svim onim ljudima koji su bili ispred bolnice ovih 40 dana, toliko molitve, toliko radosti, toliko dječjeg osmijeha, da stvarno mogu reći Bogu hvala na tome i Bogu hvala na svima koji su bili dio ove inicijative. Mi ćemo nastaviti ovim putem, pripremat ćemo se sa našim programom i za proljetnu inicijativu iduće godine i želja nam je, ove godine smo imali negdje oko 24-25 kapetana, a za, ako poredimo proljetnu inicijativu, krenuli smo od nas 7 do 10 koji smo bili tu. Dakle, želja nam je da u proljetnu inicijativu uđemo s još većom pomoći, da se ti mladi ljudi ohrabre, da dođu, stanu pred bolnicu i da svjedoče s nama o ljubavi prema nerođenom životu. Tijekom večeri osobno su svjedočili i sudionici inicijative, pa je tako Sandra Martinović podijelila svoje iskustvo bdjenja, rekavši kako je ovo tlo natopljeno krvlju mučenika i mi smo među prvima pozvani boriti se za nerođeni život, da se novi naraštaji našega naroda rode i ostanu na ovim prostorima. Dobio sam poticaj da s obitelji dođem moliti pred bolnicu. Kad mi je supruga sama predložila isto, znao sam da je to potvrda. Tijekom molitve moj sin Ante rekao je: ovo mi je najljepši dan u životu. To je plod koji ostaje, naglasio je Frano Prskalo, otac 5 djece. Susret je završio u duhu zahvalnosti, zajedništva i nade, uz poruku da će se inicijativa 40 dana za život Mostar i dalje neumorno zalagati za svetost i vrijednost svakoga ljudskoga života, od začeća do prirodne smrti, ponosni na plodove kampanje, poglavito na znano, posvjedočeno spašavanje jednog djeteta.